A što se tiče samog slučaja Vesoje, Milanović standardno krši proceduru. Kao što je kršio proceduru kad je pokušavao postaviti dakle, Zlatu Đurđević za predsjednicu Vrhovnog suda, a kasnije Dobronić to i uspio s Dobronićem. Dakle, tako i ovaj put krši proceduru. Procedura je jasna. Odbor je napravio svoje, predsjednik vlade je napravio svoje, ministar je napravio svoje i kad je došlo do predsjednika države, to njemu nešto ne odgovara. Dakle, to je osoba koja stalno krši procedure, krši i u ovom slučaju i to je ono što hrvatska javnost mora znati. I za kraj, oporba, a i malo prije smo mogli čuti, često zna udarati, odnosno izjednačavati izričaj predsjednika Milanovića i onih koje on napada. A što bi trebali napraviti predsjednik vlade ili ministar ili ja osobno kada čujem onaj izričaj koji nije niti za slovensku ulicu, za onaj klub gdje je noćio, pretpostavit ću, opijao se i družio se sa kriminalcima predsjednik države Zoran Milanović. Dakle, naravno mu treba vratiti istom mjerom, jer uličari razumiju samo jezik ulice, a Milanović se ponaša kao uličar.